Domaća znanost i sortiment stvoreni zasija na domaćem terenu najbolji su odgovor vremenskim ekstremima, čulo se na Danu polja Osječkog instituta. Nijedna znanost ne može spriječiti štete, ali se u ovakvim godinama najbolje vide razlike koja ih bolje i uspješnije uspijeva ublažiti. Institut na tržište svake godine plasira nove hibride i sorte, a ove su godine rezultati još uspješniji. Izuzetno sam zadovoljan. Naši znanstvenici, naši oplemenjivači, naši seminari, naše laboratorijsko osoblje, cjelokupna logistika instituta zapravo danas radi više no ikada, jer je smjena sortimenta, dakle mi dajemo i odgovore na ovakve klimatske i vremenske prilike kroz smjenu postojećeg sortimenta i ubacivanje novog sortimenta na tržište još kvalitetnijeg. Mislim da brža smjena sortimenta nikada nije bila nego što je to danas i mi se moramo svi skupa, dakle mi kao oplemenjivači, kao znanstvene institucije, isto tako i dorađivači i prerađivači, isto tako i mlinsko-pekarska i konditorska industrija, moramo se prilagođavati novim uvjetima, novim pravilima igre koje dijelom diktira tržište, a dijelom i vremenski uvjeti. Sara, Sonja, Ema, nova su imena u sortimentu soje Osječkog instituta koja zauzima 75% hrvatskih površina. U tijeku je priznavanja i novi hibrid suncokreta, noviteta ima i kod kukuruza. Naglasak je ovdje na hibridima kraće vegetacije, pa i najviše novosti u FAO grupama 300, 400 i 500. Ukupno je oko 300.000 zasijanih površina kukuruza u Hrvatskoj, a o rezultatima i cijeni moći će se govoriti tek kada kombajni uđu u polja. Kad se govori okvirno, kaže se da za kukuruz jedino valja ova godina. Međutim, ne treba donositi sudove dok se kukuruz ne pobere. Znači, uvijek vidimo da se neke stvari se uglavnom mogu do kraja vegetacije pokvariti, popraviti teško. Znači, sad mi se molimo za sunčanu jesen i da to sve skupa sazire, da ljudi pokupe. Kakav će biti financijski rezultat, to će se na kraju dogoditi i treba čekati kraj. Osječki je poljoprivredni institut brend Osijeka i Osječko-baranjske županije, ali i cijele Hrvatske, nositelj razvoja poljoprivrede ne samo kod nas, već i u velikome dijelu europskih zemalja i Bliskoga istoka, čulo se na Danu polja. To je znak da imamo kvalitetu, da imamo znanje, da imamo tehnologiju i ono što je jako važno, a to se pokazuje u ovome slučaju i najbitnije, da smo uspjeli sačuvati naše kadrove, našu tradiciju ili preko 130 godina ulaganja u jednu instituciju, danas daje rezultate. Nažalost, imali smo prakse gdje smo takve tvrtke u Hrvatskoj uništili, danas nemamo pozitivne učinke njihovih djelatnosti. Međutim, institut je nešto što se treba sačuvati, treba razvijati, jer on je jamac razvoja i kvalitete u proizvodnji, postizanje konkurentnosti i ispunjavanje svih onih ciljeva zajedničke europske politike u poljoprivredi. Više od 50% oranica zasijanih sortimentom oplemenjivačke i sjemenarske kuće u Hrvatskoj zasijano je osječkim sjemenom. Ono što su najbolji hrvatski sportaši u sportskome svijetu, to su znanstvenici Osječkog instituta u oplemenjivačkom.